Svaki radni zadatak lakše je obaviti u poticajnom okruženju. Danas ćemo vam pokazati kako smo uredili malu, ali funkcionalnu radnu sobu. U prostoriji od 6 kvadrata zadatak nam je napraviti lijepu i ugodnu radnu sobu. Najprije ćemo krenuti sa izmjerom, a nakon toga sa odabirom namještaja. Od prenatrpane radno-gostinske sobe zadatak nam je napraviti prostor koji će služiti isključivo za rad. To znači da ćemo iz ove prostorije izbaciti sve elemente koji se ne uklapaju u taj koncept, a definirat ćemo one potrebne za funkcionalnost. Klijentima smo pokazali dvije inspiracije koje će im pomoći u vizualizaciji naše ideje. Budući da je riječ o radnoj sobi, za obje smo varijante birali neutralnu bazu, dok su detalji oni koji čine razliku. Odluka je pala na potpuno neutralnu opciju u kojoj smo malo boje unijeli tapetom. Sve potrebno za uređenje ove radne sobe Mirjana će izabrati u Lesnini. Budući da mi u ovom projektu mičemo gostinsku komponentu sobe, fokusirat ćemo se na radni kutak. No u prostor ćemo smjestiti i dio za čitanje. Krenut ćemo od osnovnih komada, a to su stol i radni stolac. Iako je funkcionalnost imperativ, cilj je dobiti vizualno lijep prostor. Odabran je bijeli stol kojem ćemo pridružiti i radni stolac, a pronašli smo i sve potrebno za kutak za čitanje, baš kao i neizostavne dekoracije. Čekamo namještaj, uredit ćemo zidove i postaviti tapetu. Sve naručeno je stiglo. Prvo ćemo rasporediti veće komade, a zatim i one manje, kao i detalje. Od pretrpane prostorije dobili smo ugodno mjesto za rad od kuće. Nišu smo iskoristili za policu jer klijentica ima puno knjiga, a osigurali smo i dodatni zatvoreni dio za skladištenje. Na taj način dobili smo otvoren i prozračan prostor za rad čitanje. A upravo smo prozračnost postigli pozicioniranjem stola uz jedan zid i policama smještenim u nišu, što je ostavilo prostora za nesmetan prolaz. Osnovnu paletu tonova upotpunili smo ružičastim nijansama i pepita uzorkom i tako dobili izgled kakav su klijenti željeli.